Nekada su se sa sigurnošću računalnih sustava u tvrtkama bavili isključivo njihovi IT odjeli, a danas je to tema o kojoj se raspravlja na sastancima uprave, bez obzira radili se o maloj tvrtki ili velikoj kompaniji, tu u Hrvatskoj ili bilo gdje u svijetu. Dobar dan vam želim, ja sam Dragan Petric, gledate Tech Radar u kojem danas o kibernetičkoj sigurnosti u tvrtkama razgovaram s Ratkom Mutavđićem, Microsoftovim government leadom za CEMA regiju. Ratko, bok, dobrodošao. Pozdrav, bolje vas našao. Što to točno znači government lead? A to znači da vodim poslovanje između tvrtke Microsoft i raznih država. CEMA, znači kao regija, bi bila nekakvih 109 zemalja u široj regiji i to je područje mog rada. Znači Central, Eastern, Middle... East i Afrika. Dobro. Kakve to veze ima sa cyber sigurnošću? Pa, kibernetička sigurnost, znači cyber security je jedan od dio tih projekata, odnosno područja rada gdje mi zajedno radimo sa državama. Ali sigurno područje rada koje sad značajno se povećava u zadnje vrijeme, čisto zbog recentnih događanja, ali općenito ovoga, kao što se naveo, sve većeg interesa za područje održivosti, odnosno obrane, odnosno upravljanja kibernetičkom sigurnošću u organizaciji. Ok, ta recentna događanja koja spominješ su upravo to sve češće prijetnje cyber sigurnosti. Imamo u zadnje vrijeme i pojam kibernetičkog ratovanja. Kako smo uopće došli od toga da ta kibernetička sigurnost, dakle cyber security, prestaje biti briga IT odjela i postaje briga kompletne uprave bilo koje kompanije koja možda i nema veze s IT-em? Pa to je čisto promjena, rekao na neki način kako, za što se taj kibernetički napad, odnosno općenito te kibernetički pristup koristi. Dakle, nekad davno, na početku naše karijere, kibernetički problem bi bio kad bi vam neko upao u sustav i jednostavno pokazao da to može napraviti. Dakle, to je više bila zabava, odnosno više pokazivanje znanja između profesionalaca i tad su se s tim bavili možda samo IT odjeli. Danas problem se temelji primarno na tome da netko vidi zaradu, novac, mogućnost upravljanja. To je postao na neki način posao za kriminalce i sad to više nije samo problem IT-a, nego je to problem kad na neki način tvrtka ima puno veći problem i puno veću štetu nego jedno računalo ili možda jedan poslužitelj nije radio neko vrijeme, sad se stvarno gube novci i stvarno je to velika financijska šteta. I to, dakle, s tim se danas upravlja kao i sa bilo kojim velikim rizikom unutar organizacije, što uključuje naravno onda i uprave, odnosno ljude koji upravljaju kompanijom. Je li taj poraz rizika, a samim time i poraz šteta koje nastanu, mjerljiv nekako? Jel postoje neke konkretne brojke koliko je toga više danas u odnosu na prije? Naravno. Dakle, nije samo pitanje povećanja broja tih raznoraznih kibernetičkih prijetnji. Dakle, one danas su daleko masovnije u svom obliku. Nije to, dakle, samo više nekome napraviti nekakvu štetu, nego danas se to zapravo širi u različite oblike upravljanja unutar organizacijom, dakle što vam može netko preuzeti kontrolu i onda na neki način onda upravljati ili spriječiti da vi ostvarujete nekakav profit ili slično. Jel? I to su danas česte pojave kao i kod onog što vi možete kao krajnji korisnik vidjeti, dakle nekakav ransomware gdje ljudi traže da im platite nekakav novac da bi dobili nazad svoje podatke. Stavite to samo u kontekst organizacije koja ne zarađuje, gdje procesi ne funkcioniraju, zato što netko drugi preuzima praktički upravljanje vašom organizacijom. Dobro, u kontekstu neke geopolitičke i ekonomske krize, znači ove inflacije koje imamo, recesije koja dolazi pa nikako da dođe, ali mogla bi doći, sve više se spominje i ta poslovna otpornost, dakle resilience, što zapravo to znači i kako tu tehnologija pomaže? Da, nekad davno nismo zapravo poznavali toliko otpornost. Više smo išli na varijantu idemo se zaštititi, znači onaj sigurnosni dio. I onda bi investirali u tehnologiju koja bi nas štitila na rubu, na ulazu u organizaciju. Popularno rečeno, gradili smo veće zidove, veće zamke sa debelim zidovima i opkopima. Jel? Dobro. Međutim, danas smo toliko napredovali u uporabi tehnologije da moramo na neki način prihvatiti da nas to neće zaštititi. I da postoji vrlo velika, odnosno određena vjerojatnost da će do proboja doći i da ćete vi izgubiti podatke, da ćete biti ucijenjeni, da vaši sustavi neće funkcionirati i onda se postavlja pitanje, a što sad? I to je ta otpornost. Znači prihvaćanje rizika da nećete se uspjeti zaštititi i onda
postavljanje sustava u organizaciji koje će onda omogućiti da sve vratite kako je bilo i da posao naravno nastavi kako je bio i prije. I to je jedna velika promjena u zadnje vrijeme gdje se dosta investira u otpornost, pored same sigurnosti, odnosno zaštite već u samom startu. Dobro, i sad koja je uloga tehnologije u izgradnji tog zida, kako ti kažeš, dakle te otpornosti tvrtke, što možemo napraviti? Pa više tu različitih opcija, naravno. I još ih uvijek, ja bih rekao, razvijamo. Ovisno o tome koliko su oni koji vas napadaju napredni i kakve tehnologije koriste, koje metode koriste i slično. Dakle, već sama otpornost vam govori prihvatite to da bi mogli imati problem. I investirajte u recovery, odnosno u povrat jednog dana kad riješite problem sam po sebi. I sad taj povrat može biti vrlo jednostavan. Dakle, možete reći ja imam svoj backup svojih podataka. Podaci mi se nalaze na nekakvom drugom mjestu. Ili moji poslovni procesi su replicirani na nekakvo drugo mjesto i oni jednostavno tamo čekaju da ako se ovdje nešto dogodi pogrešno, da ih onda možete pokrenuti na drugom mjestu. Dakle, različite su opcije ovisno o tome što očekujete nad vrijednošću koje imate u organizaciji. Dobro, i sad do koje mjere se može, dakle, ili spriječiti ili ublažiti nekakve posljedice takvih kibernetičkih napada ako primjenim baš sve što si sad spominjao? Teško je reći do koje mjere, naravno. Ili barem osigurati neki kontinuitet poslovanja. Uvijek smo u detaljima. I ja mislim da ono što je najbitnije da organizacije procjene što su vam dragulji. Ja bih rekao što želite prvo zaštititi i na čemu bi najviše mogli izgubiti. I naravno na tome ćete onda primijeniti i najveće moguće mjere zaštite i otpornosti. Dakle, morate prihvatiti što vam je bitno, što vam nije bitno, gdje ćete se fokusirati. Ja mislim da će to ujedno biti fokus oni koji vas napadaju. Dakle, neće se zaustaviti kao nekad samo činjenicom da bi vam pokazali da su ušli u vaš sustav, nego će napraviti to s namjerom da nešto zarade, da nešto pokvare ili da promijene nešto što vam je od bitnosti. Kako u praksi recimo izgleda jedan takav moderni napad nekih najsuvremenijih, najbolje opremljenih i najspretnijih napadača? Da, ja mislim da suprotno onome što je popularno mišljenje, dakle to najčešći, najučinkovitiji napadi nisu tehnološki, ja bih rekao, najviše tehnološki izraženi. Okay. Dakle, ono što mi vidimo je da je zapravo oni najjednostavniji oblici zapravo još uvijek najbolje funkcioniraju. To je ono kad vi kliknete nešto u elektroničkoj pošti, a niste trebali. Ili u gomili slučajeva ako se radi o korporacijama, odnosno nekakvim većim vrijednostima, taj društveni, socijalni inženjering još uvijek najbolje pali. Dakle, ako će, tamo negdje gdje ljudi sudjeluju i uvijek naravno se na neki način čudimo, možete raditi prilično jednostavne eksperimente u organizaciji. Recimo, jedan od popularnih je jednostavno pobacati USB stikove po parkiralištu ispred vaše organizacije i gledati koliko ljudi će se sagnuti, pokupiti ih i staviti u korporativno računalo nakon što jednom uđu unutra. I kažu ljudi da je obično negdje oko 20% njih završi u računalima, a ako nalijepite gore ime organizacije, čak 80%. Ljudi ne razmišljaju o takvim stvarima i to su zapravo najjednostavniji napadi, su zapravo i najučinkovitiji u smislu prodora u organizaciju. Dakle, računa se u biti na faktor ljudske pogreške. Pogreške, znatiželje, neznanje, slično, i mislim da je to jedna od vrlo bitnih stvari u svakoj organizaciji. Jedno što ćete tehnološki napraviti, drugo je što ćete organizacijski, i treće je kako ćete educirati, kako ćete raditi sa ljudima. Dobro, jel se može ljude uopće ikad educirati dovoljno dobro, a da nikad ne počine takvu pogrešku? Čak i neki najiskusniji. Da, ja bih rekao da je to upravljanje rizikom ponovno. Znači morate procijeniti koliko daleko možete koliko otići, ali ono što je isto tako evidentno je da ljudi zapravo najviše griješe na najbanalnijim stvarima. I to možete vidjeti sami kako vas targetiraju kroz elektroničku poštu i gdje vas pokušavaju navući na kako ćete kliknuti nešto i otvoriti. I bez obzira što je to metoda koja je stara 10 godina, to se još uvijek događa i događa se u ogromnom broju, ovisno o interesima ljudi koji naravno gledaju tu elektroničku poštu. Jel bi ti isključio mogućnost da se tebi ikada više dogodi takva pogreška? Zato što ja bih rekao da su napadi vrlo su sofisticirani. Nekad je to bilo klikni ovdje zato što ćeš vidjeti nekakav video i danas to više nitko neće napraviti, ali danas ćete dobiti elektroničku poštu koja je vrlo vješto složena i koju vi kao osoba, vjerojatno kao pojedinac, teško ćete prepoznati da to zapravo nije originalna poruka. I onda tehnologija mora odraditi svoj dio. Dakle, tu je gdje korporacija ili organizacija mora uvesti alate koji će za vas ući prije toga u tu elektroničku poštu i pogledati što se uopće u njoj nalazi.
Da, evo već godinu dana pratimo situaciju u Ukrajini, čak i malo više od godinu dana i vidimo da se ukrajinske tvrtke uz pomoć tehnologija prilagođavaju svim tim novim okolnostima, posluju unatoč ratu koji ih je zadesio. O kojim tehnologijama je riječ? Kako se oni brane i kako im to polazi za rukom u biti i dalje održava taj kontinuitet poslovanja? Da, oni su, nažalost, primjer kojeg vrijedi izučiti. Ja bih rekao da su oni, zahvaljujući situaciji, vrlo brzo morali pronalaziti alternativne načine kako održati svoj kontinuitet. I s obzirom na ono što se dogodilo, jedan od najučinkovitijih se pokazao zapravo uporaba različitih računalnih tehnologija kao što je cloud, odnosno oblak. Ono što su oni vrlo brzo napravili zajedno sa pružateljima usluga je maknuti kompletno svoje poslovanje, ajmo ga tako nazvati, znači podatke, aplikacije, servise i slično u oblak i maknuti ga iz fizičke prisutnosti u Ukrajini, gdje vi kad možete locirati određenu zgradu i reći ovo je moj data centar, onda je vrlo jednostavno, ja bih rekao, adresirati tu geolokaciju na određeni način. Ali cloud sam po sebi distribuiran, nalazi se na različitim lokacijama, on je zaštićen sa višestrukim kopijama i ono što je možda najbitnije, nalazi se na teritorijama fizički drugih država, što bi imalo implikacija onda naravno u širem smislu kad bi se nešto tamo dogodilo. Da. Koje su neke ključne spoznaje iz Microsoftovog posljednjeg izvještaja Cyber Signals? Dakle, to je izvještaj o trenutnom stanju napada ransomwareom i utjecajem takvih napada na poslovanje tvrtki. Izvješće je da se napadi nastavljaju. Dakle, oni se mijenjaju u svojoj formi, oni se mijenjaju u uporabi tehnologije na koji način će vas naučiti da vi zapravo uđete u taj ciklus. Isto tako možete vidjeti da postoje sve, targetiraju, ja bih rekao, sve preciznije gdje se žele pojaviti i što traže. Međutim, isto tako pojavilo se nešto o čemu smo već pričali, a to je da sve više i više računaju na interni utjecaj osoba u organizaciji, dakle taj ransomware, na koji način će se on aktivirati unutar organizacije i tko će ga aktivirati. Međutim, u osnovi, dakle, prijetnja nije stala, pojavljuju se različite nove forme i oblici i još je uvijek vrlo aktivna u smislu onoga što se pojavljuje. Dobro, kad kažeš interni utjecaj, šta to znači? Pa to je jedna od stvari koje možete pročitati koja je jednim dijelom vezana za Ukrajinu, jednim dijelom vezana za opće i tehnologije, a to je da tehnološki val, dakle napada, ja bih rekao, dakle, je relativno jednostavno spriječiti. Kad kažem jednostavno, morate imati kapacitet da to napravite, da upravljate s tim. I to je recimo gdje ovi veliki provajderi koji su radili sa državama mogu pomoći. Međutim, rak rana, da tako kažem, odnosno ono najslabija točka je još uvijek osoba, još uvijek pojedinac. Jel? I to je sad to pitanje kad u tim kriznim situacijama razumijete li i upravljate li vi sa ljudskim kapitalom kojeg imate u organizaciji, koliko ga obučavate vezano za kibernetičku sigurnost, ali u smislu recimo jednog tako većeg problema kao što je rat u Ukrajini, na koliko vi zapravo vjerujete i koliko razumijete ljudi koji rade u vašoj organizaciji, koji su njihovi motivi, koje su njihove namjere, koliko su oni sposobni, ja bih rekao, za različite aktivnosti i slično. Dakle, to je isto velika komponenta mi kao osobe, mi kao pojedinci. Da. Rekli smo, dakle, cyber napadi su u porastu, cyber kriminal je u porastu, osobito napadi na državnu infrastrukturu, to je nešto čime se ti i konkretno baviš. Stalno čitamo, tu se radi zapravo o zaradi love i ti si to spominjao, nije uvijek u pitanju nekakva politička agenda, ali opet na udaru je Ukrajina, ali koje još države, osim Ukrajine, koja je sad najizloženija? Pa mi imamo vrlo tradicionalno, ja bih rekao da mi imamo države koje su aktivne u smislu napada i država koje su aktivne u smislu targeta. Odnosno, aha, jel? Sad nam ih pobroji, molim. Pa dakle, ponovno, to je, ja mislim da je to vrlo lijepo adresirano tim različitim reportima. Dakle, postoje države koje su vrlo aktivne i mislim da ništa novo neću reći ako kažem da su tu i Kina, i Rusija, i Iran, i Koreja Sjeverna i slično. Dakle, to oni tradicionalno imaju svoje varijante zbog čega i kako pokreću različite oblike, od industrijske špijunaže, tražići intelektualno vlasništvo, pa do recimo, naravno, vrlo ovih detaljnih, odnosno konkretnih motiva koje danas ima recimo Rusija u smislu hibridnog ratovanja. I ovisno o tome, naravno, možete razumjeti odmah gdje se nalazi intelektualno vlasništvo. Dakle, u razvijenim zemljama tehnološkim naprednima, oni su recimo uvijek target tog tipa napada, pa do recimo sad ovih napada koji se odvijaju u dijelu hibridnog
ratovanja i usmjereni su na Ukrajinu, ali i na sve NATO članice koje pomažu na neki način formalno ili neformalno Ukrajini kako bi prošla kroz ovaj problem. To dakle uključuje i Hrvatsku? Pa ja sve što mogu reći vjerujem da i vjerujem da to ne mora biti izraženo, aktivno vidljivo, ali jedna od temeljnih premisa kibernetičkog napada je traženje najslabije karike. I ako ste vidio nekakvog sustava i imate nešto što je najslabija karika, onda je logično da vam je apsolutno svejedno gdje će ta karika pući. To može popuknuti. Dakle, to može biti i bilo koja zemlja. Međutim, to nije ostavljeno slučaju. To vam mogu reći. Mislim da ne samo NATO članice, znači bilo koje organizacije, uključivo i organizacije kao što su pružatelji usluga poput Microsofta, aktivno sudjeluju u tome, ne samo u razmjeni iskustava i tehnologije i slično, nego u zajedničkoj obrani, ja bih rekao, u zajedničkom upravljanju problemom koje imamo danas oko nas. Da, rekli smo već potpuna otpornost naravno ne postoji na takve prijetnje, ali koji su neki osnovni koraci koje svi možemo načiniti i na razini države i na razini kompanije i na nekakvoj osobnoj razini rada za računalo? Pa ova osobna je, ja mislim da je možete pronaći kao niz zgodnih uputa na što bi trebali obratiti pažnju. Ja mislim da jako je bitno imati pratiti i imati instalirane alate, nadogradnje, sigurnosne zakrpe i slično. Dakle, ono što vam nudi pružatelj usluge, pružatelj operativnog sustava, ne svi ljudi rado kliknu na neki update kojeg je potrebno napraviti. Organizacije naravno moraju imati programe, dakle moraju na neki način složiti svoj kibernetički pristup, ja bih rekao, obrani i mislim da to je nešto što sve organizacije koje drže do sebe danas imaju i sam si rekao na kraju krajeva to je dio upravljanja, dok velike organizacije i države imaju specifičan problem, a to je to masovnost uređaja, masovnost broja ljudi i slično i ono do čeg smo danas došli je da je to pitanje partnerstva. Dakle, jako je teško to odraditi danas samostalno. Dakle, danas vam stvarno trebaju snažni partneri koji upravljaju tehnologijom i razumiju problem i mogu vam pomoći oko toga i zapravo partnerstvo je način kako riješiti taj problem. Vrlo ćete teško danas upravljati s tim samostalno iz organizacije sa resursima koje imate. Dobro, prema Cyber Security Ventures reportu, imam tu zapisano, sa kraja 2021. do 2025. će u svijetu nedostajati 3,5 milijuna security stručnjaka. Zvuči brojka nevjerojatno ogromno i teško ostvarivo da će u cijelom svijetu se pojaviti toliki broj cyber security stručnjaka. Kako riješiti taj nedostatak? Pa ovo je problem općenito resursa, ne samo cyber security, nego općenito kojeg mi imamo. Dakle, jedno je ono što svi danas radimo, a to je više investicije u investicije, više ulaganja, da kažem, u određena zanimanja koje se mogu s tim baviti. Veći planovi, ja bih rekao, ne samo STEM i kapaciteta, nego općenito ulaganje u ljude i njihovo razumijevanje. Jedna od zadnjih stvari zapravo je ne samo ulaganje u pojedince, ljude i znanja, nego i bolja uporaba tehnologije. I tu primarno mislim recimo na umjetnu inteligenciju, koja nam može puno pomoći oko toga na koji način upravljati. Tako da u nedostatku kapaciteta morat ćemo se možda okrenuti nekim drugim rješenjima, ali jednako učinkovitim rješenjima kao što smo ih možda mogli dobiti da investiramo u 3,5 milijuna ljudi koje je zapravo vrlo teško naći. To je globalni problem i to je nešto s čim ćemo morati upravljati. Dobro, kažeš, moći ćemo se možda osloniti djelomično i na umjetnu inteligenciju. Kako? Kako će nam tu pomoći? Da li to ima veze s ovim alatima kojima svjedočimo zadnje vrijeme? Bingu, Chat GTP-u, GPT-4 koji je sad izbačen. Ima li tu pomoći? Pa ne nužno, ne mislim nužno na te alate. Te alati su zapravo vrlo specijalizirani. I danas već kad gledate rješenja vezana za kibernetičku sigurnost, vidjet ćete da se već priličan broj rješenja temelji na potpori uz umjetnu inteligenciju. Na koji način? Problem je u tome što, naravno, svi kibernetički napadi na neki način mutiraju, mijenjaju se. Ljudi mijenjaju način kako napadaju, ali sam kod je sposoban promijeniti samog sebe. Tako da je vrlo teško otkriti. I ako razumijete da se to događa, onda možete na neki način možda i primijeniti alate umjetne inteligencije ili slično koji će prepoznati te mutacije, te promjene i prepoznati to vjerojatno puno brže nego što bi vi vidjeli i upozoriti vas na to. To je jednostavno dodatni alat koji koristite uz sve ono što imate i naravno sve one stručnjake o kojima ste govorili koji mogu to pomoći i mislim da će to rasti. Mislim da i umjetna inteligencija je svakim danom sve sposobnija
pronaći ono što vi kao osoba možete pronaći vrlo teško, ja bih rekao. Dobro. Cyber Signals, izvještaj koji smo spominjali, možemo downloadati svi besplatno. Tako je. I ne samo to izvješće, pronaći ćete ga na našim stranicama. Dakle, to je javan dokument, a on ima i svoju povijesnost, zgodno je učiti na onome što se dogodilo, ali općenito posvećenost tvrtke kibernetičkoj sigurnosti je prilično velika s obzirom na doseg koji tvrtka ima. To je danas preko 1 milijardu uređaja koji pogoni Windows operativni sustav. Dakle, postoji tu i određena doza odgovornosti koju treba staviti na stol i pomoć ljudima i organizacijama i državama da se kvalitetnije nose s tim problemom. Dobro, dakle, savjet svima da downloadaju i pročitaju. Savjet svima je da shvate kibernetički problem ili sigurnost vrlo ozbiljno, jer iako se vama to uvijek čini da se to nekom drugom događa, jednom kad se dogodi vama, onda ste u prilično velikom problemu. Super. Hvala ti, Ratko, za gostovanje u Tech Radaru. I hvala na pozivu. Bio je ovo Ratko Mutavdžić, Government Lead za CEMA regiju u Microsoftu. Gledali ste Tech Radar, ponovno smo na programu za točno tjedan dana. Želim vam ugodan nastavak dana uz N1 i uz portal BAK.hr.